Gema. Ne, ne, u svim bolje opremljenim samoposlugama. <laughs> e, pa, u svim bolje opremljenim samoposlugama i onda, onda ideš i kupiš maramice za nos i piše sto lijepo zapakiranih <laughs> maramice. A ti znaš da Ili, se pazi. o guzic papira mora učiniti kravat. Ja znam si Ivicu i Jakšića. Bio si na izložbu. Da, da, da. Kravata, od, Kravata od, od, od guzic papira sa labudojima. To je bila izložba. O ovaj, njoj ćemo poslije. Dakle, ideš u samoposlugu, onda još strašnije. De, e, deset svježih jaja <laughs> je možeš kupiti jaja koja nisu svježa onda to košta raduviš. sto lijepo zapahiranih ropčeka pa mislim, nevjerojatno raduviš. nevjerojatno, e, e, dakle, nevjerojatno. Summer Time to je knjiga koja obrađuje 50 i nešto uh, žena dakle, to je uh, moji moj susreti sa ženama u ovoj knjizi su samo farsa jer zapravo ovo je političko štivo ali ko, preko, dakle, do tih nekih političkih... Žene su potreb, žene. Kojim si iskazao Imam i sredstvo muškarte, to je bilo ovaj, ovaj škot, dakle, ima, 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 ima je jedan kotulu. homoseksualni dodir koji se e, nije ostvario, pa da se i ostvario što ima veze. Jasno, ja, tako. Za, za Škota. Ne znam, Briga ne. mene šta ti, sinku, svoja četiri niš. E, dakle, onda tu se radi o tim ženama, ima stih, ne znam, da, da pročitamo... Ajde, pročitat ćeš ti, jedan Dakle, knjiga je podijeljena tako da prvo idu ove evropske žene, onda Ajne, jednu svjetske žene, Ajne, jednu onda svjetsku, jednu evropsku. onda, dakle, iz, i onda, ta iz onda na, kraju, na kraju sama Hrvatska, pa dio kraju, na kraju obrađujem Špričanku i Bolku. Ajde, šta ko doćeš. Evo, kad smo već u Splitu, da pročite kako je to bilo sa sa, evo, Spličanka. Kako je to bilo sa, sa Spličanka? Mikrofon je vaš. Spličanka. Šinjorina. Da, šinjorina. Šinjorina. Daj, vlaju, makni se. Šinjorina, u tebi vidim sliču. Ala, brale, ispaliću. Ali, jo, nastavi, mile lale, mile lale, kad, dobro, brale, pratiš mi kao ono, brale, kad sija, imaš minu, šta bi tija? Aha, zagucala. Mala, pazi, sve sam njoj objasni, od vlaja isposlom mladić, onda sam je pozvao u parvi kafić. Važi, brala, ali samo jedno piće. Obošli smo sve kafiće. Vodka, kola, vodka, kola, sme pomalo, ne na silu, svašili smo na tekilu. u mene, u nju, ništa nova, molo, kako se zoveš, Dijana Božica Lova. Popet. Dijana Božica Lova, popet, po Božica Lova, pa opet Lova, Dijana Danimo, penzionijerih, Meritoš je punu vriću, moći brale i Onda iz početka, Dalmatinka, Dalmatinka, tri ubavi svoje ima, da tri, četiri moja muko, Ivica, Jakšić, Čokrić, Puko. <gled> ajmo, čekaj, ajmo Čehinju. Čehinju, Čehinja možda ne bi ne bi ovi pasala. Zašto ne bi Zato jer, imam je bolji od Čehinja. Ne, ne ali tla... si, tamo, si, tamo su bili ovacije na Čehiji. E, ne, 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 mislim, to je bila Ruskinja, ja mislim. Ne znam, Rus... nešto je bilo, ne, istočni ru... blok je bio. Ruskinja, ovo za Ruskinju sam često... Evo, prosačite vi kako je to bilo sa, sa da Garkinja ili Grkinja ili Ruskinja. Ili, o, Ruskinja. Ajde, ruskinja. Uh, to godiše su podbocili kompiri, pomidure je napala guba, žeju su izili pusi i prvi put posli rata došli su na Rusi. E ta krasna bačuška menja zaustavite a za majicu metiro, skazal gdje nalaziti forbiro. U menja za krevet im forbiro njet, razaznaješ. Tovariš, ti pa ruski pa njimajš. Tovariš, tovor, baba mate, pošo, pa njemajem, harašo. I čim sam spominu tovara, bačuška je zagucala. Umpa, umpa, kaza čok, moloj vodku, meni štok, a uvečer. Lenjin, Staljin, Raspućin, Gagarin i Bukalin, Raspašoj, Dva pašoj, Tri pašoj, Skarabušin ga bolšoj, Perostrojka, Raspašoj, i škužoj ruskinje u ime ciljega Harvoškega svita za ono povisno ne od našega druga Tita. i s'tomisht. Hop, car Nikolaj, na suvoga natjeraj. Hop, car Nikolaj, na suvoga natjeraj. Hop, car... ovi... e... Uh... shushur. dakle... Misliš na, na šušurko buku glavu ili na multimedijalnu na multi putujuću... Ar, putujuća družina... Ne, ovaj Ajde, praz. Praz. Multimedijalna putujuća artistička skupina za mentalnu higijenu, fizikalnu terapiju i brzu, i brzu prehranu u Mislim, šu lud druže kapetane. <laughs> radili smo i radimo to što stoji u naslovu svaka svako poduzeće, svaka firma. E. Jer tvornica piva što radi? Piva. Proizvodi? Tvornica piva piva. Tvornica piva. Tako je. E, pardon, oni to... stih. Jer ti znaš drugi stih tvornica... da te mogu pismo zvati. Pravi se da te mogu pismo zvati, ja bi piva ne bi staja. A prava ide verzija. Da te mogu pismo zvati, ja bi piva ne bi čaja. Mm. <laughs> Aha, da, da, do, dobro dobro, dobro, dobro. <laughs> o, Ovaj, što se meni ti... Je skoro se me natira da na srpski ribare. Ajde, Dobar, ti, ajde, molim te, molim ajde. Molite, molite, ajde. <kullu> mora se prisjetiti, bar jednoga. Ide Aj, ono kad naš original, si... kako ide na špurti, lom i a s tima, a prije toga ide... Uh, Noć je mirna, mi ne spavaju, se... Nene, ti mi na Aj, klavir. Noć bre mirna, nema talasa, lampioni svetle alasa, a šovi i pijuci, lome koske ribici, krv brebato, krv do kolena. To je ono, <laughs> a dok ostava da uđe po gostu. Ja. E, koliko je to krvi je. To je pun, pun brod krvi. A kako se nije nikad radilo, javilo društvo zaštitu životinja? Promi se, špurtilon i ostima, dobit će po da, za, i ono, krvi. Pa. I onda, pazi, malu barku guraju. Oni vez, jadni ljudi uzmu vesla i malu barku guraju. Jebote, nema vesla u cili Borski porat nema dvoje, dva para vesla. Svi imaju borske motore, unutarnje motore, vanjske motore i tri rezervne motore. A kako do... nogale bi se karaju? E, Koje je na verziji? Šta je? To je počet... A... Dok svi ljudi spavaju... No, no, a završetak je, dole, ne, ide. E. A, a, dok svi ljudi spavaju... Ide, na, na, na kraju ta riba... Uh, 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 Svakog jutra, svaki dan, riba će u restoran, s cenom brešto nabiju, u dupe te karaju. <laughs> to, je, to je sa tim karanjem. Ovi, e dakle, to, šur, a nisi pjeva, ko pita, ko to pjeva? Ko, ko, ko pjeva, aj pita. E, pa to me pita. Dakle, u međurnu sam osnovo i klapu. Svako selo, svaka ulica, ako u selu ima ulica, dakle svaki onaj sokak u selu, e. i svaka kuća ima svoju klapu. Je. Yeah. Onda sam ja napravio klapu. Ima nas osam, od toga dvo, dva, troje znaju pivot. Nas pet ne zna pivati. I e tako pivaju ko ja. Gdje to pivo. I koja je klapa? E, klapa se zove Dalmatinska klapa, Dalmatinska klapa, Dalmatinska konoba, Dalmatino Dalmacija. Dakle, ja mislim da uopće ne treba govoriti o repertoaru. Ima, ima mornarsku majicu i to piše. Da o repertoaru ne treba govoriti, dovoljno je doći ko klapa i predstavi se i čas. Ima je sve jasno. tako? To je što se tiče klapa. E, Šušur. Čekaj, idemo još analizirati ajme, neku pjesmu. Ajmo, ajde, koju? Ovako. E, znaš koja mi je genijalna? Genijalna mi je pjesma, ali i uistinu mi je draga. To je ona... Uh, Srce moje kucaj tiše, zastani, zastani tre. Da je slušam kako diše. to je genijalno. To je tako lirski, tako lijepa pjesma. A pazi što on govori. Srce moje kucaj tiše. Tiš. On zaziva infarkt. Predinfarktno Čim, stanje. pred infarktno stanje. Zastani na trenutku, to je veći infarkt. Je. A zašto? Da se sve to dogodi? Zašto? Čemu? Da je slušam kako diše, ok, ali kada? Kada budem njen, dakle, te kako bude. Pa gdje ćeš biti njen, ma gdje ćeš? Ba, gotovo, pa, e. gotovo. E, dakle, onda se, onda... A da ne govorimo o, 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 o tomu kad dođeš u, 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 u butigu gdje se prodaju ove voštanice, dakle, šterike je. i tražiš, molim vas, jedan fitil zarobljen u vosku. A ovo, onda ova zime. N nemam to, pa kako, Visi, nemate, imate ove, a ovo štanicu, onda ona zove psihijatriju, zove, ovdje jedan luđak, treba ga odnositi u bolnicu, on ne zna, sa šternim govori, fiti zaravljen vosku. A možda mu se to jutro bila ona, sitan pjesak na dnu, na dnu cipele, jebote, pa nije mogu hoda daš ona poludija. To jedan zove piljak, meni je, meni je, meni je, meni je, meni je, meni ne, te su riječi meni dragi. Pa a čekaj, Meni je drag pa okay. džiboni. O Giboni. Dragi, Geni. Mi, ja, uopće ne govorim sada čudo. o tim džibonim pjesmama. Ne ne ne, ne, boje... dakle, ne, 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 Dakle, to... Ali, mislim, nezgodno je kad se nelogičnosti uvuku u, u pjesmu. On ima tu pjesmu Tempera, fenomenalna je pjesma. Fenomenalna. A on kaže, kao Tempera, uh, kiša nebo oboj, oh Kao Tempera. On nije definirao da je to siva Tempera. Vjerojatno je mislio na sivu Temperu. Jer tempera može biti crvena žuta i plava, ali... Ne da na džibonija no. i bit će tuče. Ne, ne, ni, ovo nema ništa. Pa za Ne, ja kad rečem da, da mrzim klape, to je uvjetno rečeno, jer ja volim sve ljude pa naravno da, da volim i nuliš, klapa i džimon ali ne ali pijesma? ne volim to što se dogod, događa sa klapskom pjesmom je li ti misliš da su ubili dušu kažete meksiko intervju pa da su je komercijalizirali i da je se pretvorila uh, uh, u obradu šlage dakle uh, kad bi, kad bi uh, dakle jedan od razloga zbog čega je zlato skupo je jedan, osnovni razlog je i taj što ga malo ima dakle da bi klapa bila uvjetno rečeno skupa na tržištu mora je biti malo a ne puno jer onda nema cijenu, onda se banalizira, onda to ispadne, znaš, e, to je, dakle, to, to, to svi mogu, to svi možemo imati, to je svuda, onda to, to. A, ako je svuda, onda nije nigdje. Znači, to je... Šušur, šušur.